Ne, da njon kao da se uzavija. Moram stati ovdje, ali nikoga ne vidim. Bolje vidi onaj koji ne gleda samo s očima. Ali tko to govori? Starac koji već 1000 godina broji prolaznike i svjedoči vremenima. Vi imate 1000 godina. Šta izgleda mlađe? Pa u dobroj ste formi, vidim. Dakle, kralja vas je zasadio, a gdje je on? On je svoje storil odavno. Sad je na vama mlađima da nastavite nove početke. Što moram uraditi, djede? Ništa, mladiću, na tebi je samo da pokažeš put. Gledaš kuda ideš i pratiš znakove, a sve drugo će se samo udjelati. Dođi, odmori se pod mojom krošnjom, kao 1000 njih kroz 1000 godina. Hvala ti, dobri mladiću.